oku cijeni obnove i rekonstrukcije Gruške place već danima goruća tema. Perovićan je Andra Vlahušića, Đura Capora i Ivana Tropana upozorio da suspregnu mržnju, te im poručio da su, nažalost, voljom građana zalutali u gradsko vijeće. Tropan danas bez komentara, spremni u odgovorima pak Capor i Vlahušić. To su dvojica ljudi koji su ušli pozne godine i očito ne sjećaju se svega što su zajedno do jučer surađivali, pa sada kao dva penzionera se prepucavaju na veselje građana Dubrovnika. Očito je da građani morali bi po gospodinu Vičanu stisnuti nos, začepiti uši i ne reagirati na ništa što dolazi iz onih tvrtki koje je on dobio preraspodjelom plijena po koalicijskom ključu. Nastavlja se rat između Nika Kapetanića i Pera Vičana. Kapetanić Vičanu odgovorio, svatko se češe gdje ga svrbi. Vičan Kapetaniću pred kamerama poručuje. Pa šta je bilo što se nije prijavio u stečajnom postupku? Pa sve sam mu napisao. I kaže da se neće više očitovati. Nastavi Kapetaniću se očitovati. Ne budeš i ti, ja ću se dalje očitovati. Riba na Kalamuti obnovljena je nakon dugih 98 godina, a danas je svečano i otvorena uz plejadu HDZ-ovaca kojima se pridružio i ministar Oleg Butković. Gradonačelnik Mato Franković danas je na Kalamuti briljirao izjavom kojom se dodvorava ministru Olegu Butkoviću. Usporedio ga s Franjom Josipom. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Već danima pratimo goruću temu, skok u cijeni obnove i rekonstrukcije place u Gružu. Predsjednik nadzornog odbora sanitata DDS-ov Pero Vičan upozorio je gradske vijećnike Andra Vlahušića, Ivana Tropana i Đura Capora da suspregnu mržnju, te im poručio da su, nažalost, voljom građana zalutali u gradsko vijeće. SDP-ov Tropan danas bez komentara, no zato su u odgovorima spremni Đuro Capor i Andro Vlahušić. Ne smiruje se prašina oko rekonstrukcije i obnove place u Gružu, točnije porasta cijene radova s 8 na 18,5 milijuna kuna. Sve kulminiralo je ostavkama čak dva člana nadzornog odbora sanitata i to kako ga Perovića naziva kapetana duge plovidbe HDZ-ovog Blaža Peza i nekadašnjeg direktora sanitata Nika Kapetanića, čiju ostavku čelni čovjek nadzornog odbora DDS-ov Perovićan naziva lažnom. Nakon što su tri gradska vijećnika, Ivan Tropan, Andro Vlahušić i Đuro Capor za Dnevnik Dubrovačke televizije komentirali ovu situaciju sa sanitatom, prozvao ih je Perovićan. Poručio im je kako sva trojica jako malo znaju. Tropan nije htio pred naše kamere, no zato Capor i Vlahušić spremni. Pa to su dvojica ljudi koji su ušli pozne godine i očito ne sjećaju se svega što su zajedno do jučer surađivali, pa sada kao dva penzionera se prepucavaju na veselje građana Dubrovnika. Pa gospodin Vičan nadzire javnu tvrtku i sva pitanja koja vijećnici ili građani imaju vezano za poslovanje javne tvrtke su opravdana. A ta javna tvrtka već dva tjedna puni naslovnice lokalnih medija vezano za troškovnik place u Gružu, vezano za ostavku prvog gospodina Peza, pa onda i sada gospodina Kapetanića. Očito se javnost po gospodinu Vičanu nema pravo pitati na koji se to način nadzire i vodi sanitat. No Vlahušić ipak stoji uz bok Vičanu kada je riječ o, kako ga naziva, opasnom i štetnom radu Nika Kapetanića. Nitko nije radio štetnije za grad od rata na ovamo nego što radi Niko Kapetanić. Znači, i njegova ekipa, bez obzira kako oni to žele prikazati, jer da su novci njihovi, ja bih rekao svaka čast, a pošto to novci svih građana Dubrovnika, onda kad se troše na ovakav način, onda jednostavno to nije u redu. Pa dodaje kako Vičan zapravo i nije ispitao cijelu mutnu stranu Nika Kapetanića. Pa recimo, meni nedostaje zašto nije pitao Nika Kapetanića po kome kriteriju gradsku imovinu novce od Zidina kupuje Knežove dvorove i knjiži ih na DPD-sne grada Dubrovnik i tko uzima proviziju za kupovinu. Drugo, zašto ga nije pitao, zašto ne provodi javne natječaje za obnovu baštine sa gradskim novcem, a to bi morao po zakonu i ko razliku cijene između javnog natječaja koji je uvijek jeftiniji nego direktni dogovor koji provodi Niko Kapetanić i njegovi prijatelji, gdje taj novac završava, u čijim novcima završava taj novac.
A upravo kada je riječ o famoznoj javnoj garaži za koju je, kako navodi Vlahušić, Sanitat posudio 1.800.000 kuna Media Grupi uz garanciju da Sanitat nakon toga neće biti u minusu, Kapetanić u priopćenju navodi kako je vodio zapisnik sa sjednice znajući s kim ima posla, pa Vlahušić upućuje jasno pitanje Kapetaniću. Zašto ne objavi i zapisnik sa sastanka gdje je on osobno, znači Niko Kapetanić i uz svoje prijatelje u 2009. godine posudio Peru više od 1.000.000 kuna koje mu je Peru vratio s kamatama. Jer je rekao da on čuva sve zapisnike sa onih sastanaka da zna s kojim se ljudima radi. Očito je sačuvao i taj zapisnik sastanka pa ga molim da ga objavi. Taj sastanak naravno i objavi ove odgovore koji interesiraju sve nas u gradu, gradske vijećnike ali i obične građane. Capor pak u Kapetanićevoj ostavci vidi puno dublje od zdravstvenih problema. Pa očito da nije zbog zdravlja. Čini mi se da se radi o višegodišnjem i neprijateljstvu i neslaganju, a sad možemo vidjeti otvoreno da se radi i o neslaganju o načinu kako uopće upravljati Sanitatom i nadzirati ga. Tako da očito način ponašanja gospodina Vičana izaziva kontrareakcije. Na Vičanove prozivke kako su pojedini vijećnici nažalost zalutali u gradsko vijeće voljom građana, Capor poručuje. Mislim, jasno od početka ovaj dogovor, odnosno koalicija između gospodina Vičana i HDZ-a, dakle gospodina Frankovića, je trgovačka koalicija gdje se trguje dakle, javnim tvrtkama, namještenjima i na kraju račun plaćaju građani. Očito je da građani morali bi po gospodinu Vičanu stisnuti nos, začepiti uši i ne reagirati na ništa što dolazi iz onih tvrtki koje je on dobio preraspodjelom plijena po koalicijskom ključu. Smatrate li da gradonačelnik ipak sluša DDS-ovog čelnika Pera Vičana ili je priča možda obrnuta? Pa rekao bih da ćemo to uskoro vidjeti na temi kad dođe Lapetski stadion. Ovo sve je u neku ruku podgrijavanje, dakle, teme koja nam se bliži na sljedeće gradsko vijeće, pa ćemo vidjeti do koje mjere će gospodin Franković, ali isto i HDZ s njime, biti spreman nastaviti popuštati svim zahtjevima spretnog trgovca gospodina Vičana. Pa očito je da Franković se ne bavi Sanitatom, jer ako mu njegov najbliži suradnik napusti Sanitat bez obrazloženja, onda to znak da on ne upravlja Sanitatom, nego da Pero upravlja Sanitatom 1/1. 2 od 4 su pala. Hoće li se do početka rekonstrukcije placa u Gružu nadzornom odboru Sanitata dogoditi još promjena, pokazat će vrijeme pred nama. I dalje traje rat između Nika Kapetanića i Pera Vičana. Nakon što je Pero Vičan Kapetanića optužio za sklapanje štetnog ugovora te uzimanje ogromne otpremnine, bivši član nadzornog odbora i bivši direktor Sanitata nije mu ostao dužan. Vičano je odgovorio pisanim putem. Poručio mu između ostalo kako se svatko češe gdje ga svrbi, te kako njegova ostavka nije lažna, već stvarna. Izdvajamo dio reagiranja. Ostavku nisam obrazložio i nije mi jasno kako se predsjednik nadzornog odbora prepoznao da sam dao ostavku zbog njega i ovako se neviđeno okomio na mene. A sada nešto o kreditu od 1.800.000 kuna javnoj garaži. S obzirom da sam znao s kim imam posla, sačuvao sam zapisnik pro memoriju s ključnog sastanka. Iz tog zapisnika je vidljivo da je uprava Sanitata mjesecima odoljevala pritiscima iz grada. Tada je izmijenjen ugovor. Pogledajte, dragi čitatelji, tko se uz gradonačelnika Andra Vlahušića i šefa financija grada najviše zauzimao da Sanitat potpiše ugovor o pozajmici. Gradski vijećnik Pero Vičan. Pametno me dosta. Neću komentirati potpuno zakonite isplate temeljem pravilnika o otpremninama. Pravilnik je važio za sve zaposlene, pa su prije mene isplaćeni svi koji su išli u mirovinu, na desetke zaposlenih. Uostalom, u to vrijeme ja više nisam imao nikakav utjecaj u Sanitatu, netko je drugi tada bio direktor. Isti onaj izgleda potpuno nepismeni direktor, koji je smatrao da se Gruška placa može obnoviti za samo 7.500.000 kuna. A nije trebalo dugo čekati niti na Vičanovu reakciju na ove Kapetanićeve navode. Vičan čini se s oštrim prozivkama nestaje. Prvo je Niko Kapetanić podnio ostavku u nadzornom odboru Sanitata, zatim mu je Pero Vičan objavio rat prozvavši ga za potpisivanje štetnog ugovora i uzimanje otpremnine. Nakon toga je Kapetanić poručio Vičanu da se svatko svrbi gdje ga češe i da njegova ostavka nije lažna, već stvarna. Vičan pred našim kamerama ponovno uzvraća udarac. Njegova ostavka je falca
I nije točno da nije podnio ostavku. Samo ga pozivam da objavi da medijima integralni tekst ostavke koju je uputio onome koga je izabrao u nadzorni odbor saniteta. Sa zadovoljstvom sam pročitao, sa velikim zadovoljstvom, njegovu smiješnu izjavu. Gospodin se nije referirao na niti jednu činjenicu koju sam ja iznio u njegovu otvorenom pismu prema njemu. I sad ga pozivam ga da sa zapisnikom s kojim pokušava zavarati javnost odmah ode na krim policiju i državno odvjetništvo i tamo ga preda. Pa nek oni rade svoj posao. No tu nije kraj. Vičan se osvrnuo i na spomenutu kapetaničevu otpremninu. Njegovo pisanje o njegovoj sramnoj otpremnini za koju se poziva da je zakonita. Znate što se učinilo? 24 sata, jedan dan nakon isplate njemu 600.000 kuna, promijenio se pravilnik koji je danas na snazi. I pogledao sam dobro, svi ljudi u otpremninama koje su dobili u sanitetu posljednjega, nitko, dobivali su od 8 do 56.000 kuna, a ne 600.000. Majka, samohrana majka sa 4 djece, od koje jedno dijete u ustanovi, provjerite, dobila je neto 80.000 kuna. To su te borbe i moralne veličine gospodina Kapetanića. Prema tome, pozivam ga još jedan put da se referira na sve ono što sam rekao i neka odmah ide sa pismom u državno odvjetništvo i krim policiju. Zapisnikom tim kojim se on nešto borio. A na Kapetanićeve prozivke da je i Vičan umiješan u onaj kredit od 1.800.000 kuna javnoj garaži, čelnik DDS-a spremno odgovara. Andro Vlokšić je bio gradonačelnik, ne vijećnik. Pa zato ga još treći put pozivam. Neka odnese to, taj zapisnik tamo gdje mu je mjesto. To njegovo odoljevanje, to je njegovo mazanje, pituravanje i laganje. Nemam ja o tome što reći. Ja na njega vršio pritisak. Znate koji sam vršio pritisak? Što je zahvaljujući meni i koaliciji u prvom mandatu Vlahušića, što je ostao jer ga je htio smijeni treći dan dolaska na vlast. U prvom mandatu. Da, morao je znati s kim ima posla. To ću vam rekao. Dakle, vi demantirate da ste se sa Androm Vlahušićem zauzimali da sanitat potpiše ugovore o pozajmi. Pa vi poznate Androm Vlahušića. Šta sam i na njega vršio pritisak? Pa ja sam bio taj. Pa problemi oko garaže nisu završeni. Pa ja sam bio taj koji je stalno ukazivao na to. I ja bi se zalagao da se da firmi koja propada. A šta je bilo što se nije prijavio u stečajnom postupku? Pa sve sam mu napisao. I kaže da se neće više očitovat. Nastavi Kapetanić da se očitovat. Ne budeš i ti, ja ću se dalje očitovat. O vrtoglavom porastu cijene rekonstrukcije i obnove pleca u Gružu kaže sljedeće. Ali vidite ti spinovi oko cijene tržnice. Ste vidjeli što je pokazao javni natječaj? Kako je uprava i nadzorni odbor u pravu? E, ne mogu ja pogriješiti. U tome jest. Ja ne griješim. I nema šanse. Ja mogu učiniti kakav prometni prekršaj. I to je maksimum što mogu učiniti. Za koji me uredno policija kažnjava. Kažnjava redovito. Možete provjeriti jesam ja jedan od najkažnjavanijih vozača. Vjerojatno jedan i najneurednijih. I tako dalje. Ali ne mogu pogriješiti. Javna nabava je tek zatvorena. Dostavljene su tek dvije ponude. Tko će raditi plac u Gružu otkriće se uskoro, a hoće li Kapetanić uzvratiti novi udarac Vičanu, vidjet ćemo još skorije. Vrijedna gotovo 30 milijuna kuna, na nju se čekalo skoro 100 godina. Riječ je o novoobnovljenoj rivi na Kalamoti koja je danas otvorena uz čitavu plejadu HDZ-ovaca kojima se pridružio i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković.
Konačno je svečano otvorena riva u Donjem Čelu na Kalamoti. Na nju se čekalo dugih 97 godina. Sam projekt rekonstrukcije rive, odnosno radovi, započeli su još u rujnu 2020. godine, te su okončani nakon 12 mjeseci, odnosno, što je važno naglasiti, 3 mjeseca prije ugovorenog roka, na čemu se zahvaljujem svima, cijelom projektnom timu, izvođaču radova tvrtki Texomolior d.o.o. iz Cavtata, stručnom nadzoru tvrtki Trames d.o.o. iz Dubrovnika, voditelju projekta gradnje tvrtki Projektna organizacija d.o.o. iz Dubrovnika, projektantu Mladenu Vučkoviću. Da je Dubrovačko-neretvanska županija najuspješnija u povlačenju EU sredstava, podsjetio je župan Nikola Dobroslavić i dodao kako su u pripremi projekti poput nove luke u Polačištu na Korčuli, luke Perna na Pelješcu, luke Ubli na Lastovu te obnova pristaništa u Cavtatu. To su sve projekti koji se realiziraju u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, važni su za našu županiju, važni su za građane na otocima. I još jednom čestitka i gradu Dubrovniku i samom Koločepu na ovome što su dobili ovim projektom i naravno zahvala našoj lučkoj upravi, a vidimo i da je izvođač radova kvalitetno i na vrijeme obavio ovaj posao. Na otvaranje je stigao i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Poručuje kako ovo nije kraj ulaganjima u Kalamotu i Elafite. Mi smo zemlja koja je okrenuta moru, živimo od mora i naravno velika ulaganja u lučku infrastrukturu su bila prijeko potrebna, budući da se posljednje vrijeme nije previše ulagalo u lučku infrastrukturu. Nakon izgradnje infrastrukture idemo u nabavku novih brodova, jedan od tih brodova će biti i ovdje namijenjen za Elafite. Jadrolinija će, budući da smo osigurali sredstva iz nacionalnog programa za oporavak i otpornost, krenuti u nabavku 3 nova broda i ponavljam, jedan bi trebao biti upravo ovdje koji će povezivati Elafite. Rekonstrukcija luke na Kalamoti od iznimne važnosti za poboljšanje dostupnosti zapošljavanja, obrazovanja i medicinske skrbi. Osigurat će i veću mobilnost tereta i putnika, što će pozitivno utjecati na kvalitetu života otočnog stanovništva. A na svečanom otvaranju rive bio i dubrovački gradonačelnik Mato Franković, koji je briljirao u dodvoravanju resornom ministru Butkoviću. Naime, Franković ga je usporedio ni manje ni više nego s Franjom Josipom. Posebnu zahvalu upućujem ministru Olegu Butkoviću, koji je nakon Franja Josipa prvi donio infrastrukturnu rivu od 1924. Znači, ovdje na Kalamotu, ako Bog da će uskoro i na Lopoj. A u nastavku dnevnika izdvajamo i sljedeće vijesti. Pitali smo Olega Butkovića kad će se konačno raspisati natječaj za direktora Zračne luke Dubrovnik. Konkretan odgovor nije dao. Još uvijek nema građevinske dozvole za Bilu Čingriju. Župana Nikolu Dobroslavića uvjeravaju da će najkasnije sljedeći tjedan sve biti gotovo. Tko ga uvjerava, nije otkrio. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlandom Lahušić-Prkačin. U studiju Dubrovačke televizije stižu članice kazališne družine Kolarin. Novinar Dubrovačke televizije Vlaho Bogoje danas je ministra mora, prometa i infrastrukture Olega Butkovića na svečanom otvorenju novoobnovljene rive u Donjem Čelu na Kalamoti pitao i što je s natječajem za direktora Zračne luke Dubrovnik. Butković je već uobičajeno dao kratak odgovor. Zapravo nije rekao ništa. Pa mi smo nedavno produljili mandat još na 6 mjeseci aktualnom postojećem, naravno, direktoru Zračne luke. I vrlo brzo ćemo raspisati natječaj, nakon čega bi trebali odabrati novog direktora Zračne luke. Ne mogu vam sad točno reći koji dan i koji mjesec, ali vrlo brzo ćemo to napraviti. Sumnje na aferu, poništeni natječaj, obećanja i odgađanja, kroz sve to je prošao projekt Regionalnog centra kompetentnosti koji bi u godinama pred nama trebao lansirati grad i županiju kao destinacije izvrsnosti i inovacije. I dok su rokovi sve bliže, započeo je tek manji dio infrastrukturnih radova, a veći dio dokumentacije i dalje je na čekanju. Postavlja se pitanje hoće li se uspjeti ispoštovati zadani rokovi, a ukoliko neće, tko će za to odgovarati?
Projekt regionalnog centra kompetentnosti kapitalni je županijski projekt koji bi dugoročno trebao rezultirati novim dostignućima u turizmu i ugostiteljstvu. Grad Dubrovnik 2019. Vilu Čingriju daje u zakup Dubrovačko-neretvanskoj županiji, koja je ustupa turističkoj i ugostiteljskoj školi. U lipnju 2020. potpisan je ugovor kojim je turističkoj školi dodijeljeno gotovo 102 milijuna kuna bespovratnih sredstava s ciljem uspostave regionalnog centra kompetentnosti. U siječnju 2021. raspisan je natječaj za voditelja projekta i tu kreću prvi problemi. Ravnatelj turističke i ugostiteljske škole Antun Perušina tvrdi kako je natječaj, nakon što istekao rok za prijave, i dalje u tijeku. Župan Nikola Dobroslavić pak saziva sastanak gdje je kao novi voditelj projekta, onog za koji je natječaj u tijeku, predstavljen Marko Žmirak, osnivač Centra za karijere mladih. U projekt se uključuje još članova Centra za karijere mladih, pa se javljaju i pitanja. Radi li se o namještanju natječaja i je li kapitalni županijski projekt postao mjesto za uhljebljivanje? Na stranici škole stoji da je natječaj trajao do 4. Zato vas pitam, jer na sastanku sa županom već je bio predstavljen voditelj projekta. Gledajte, znači projekt traje, znači imamo voditelja projekta koji je, amo nazvao ga VD voditelj projekta, dok se kroz natječaj ne okonča znači cijela ta procedura. Procedure nisu regulirale zapošljavanje ljudi za rad na projektu. I u tom trenutku znači nismo imali jasnu proceduru. Sve u projektu mora biti po propisima. Gledajte, ako je natječaj javni, onda ne može biti namješten. Nakon cijele afere, dva raspisana i dva poništena natječaja, na mjesto voditeljice projekta stigla je Hilarija Lozančić-Benić. Prolaze mjeseci, no veći infrastrukturni radovi i dalje su na čekanju. Škola je preuzela na sebe vođenje projekta koji se tiče socijalnog dijela, a županija je preuzela ovaj dio koji se tiče infrastrukture. Kao centri izvrsnosti trebala bi se urediti tri građevinska objekta, zgrada na adresi Garište 3, za koju je također ponovljen natječaj, postojeća školska zgrada te Vila Čingrija, za koju se građevinska dozvola najavljuje pa odgađa već mjesecima. I iz gradske službe koja izdaje dozvole obećano je da će ovih dana, računamo 2-3 dana, da bi mogli izdati građevinsku dozvolu. Žao mi je što je teško biti točan u tim prognozama, budući da ovisi o mnogim čimbenicima. Moja procjena je da bi se to moglo dogoditi za 2,5 tjedna. Nije još izdana, dakle, građevinska dozvola, kao što znamo, izdaje se u uredu za izdavanje dozvola. To je jedan postupak upravni koji ima brojne druge okolnosti koje mora ispuniti. Ipak na posljednjoj sjednici gradskog vijeća jednoglasno je usvojen prijedlog zaključka kojim je dubrovački gradonačelnik dobio ovlast da u postupku izdavanja građevinske dozvole može dati pisanu suglasnost za rekonstrukciju Vile Čingrije. Inače, krajnji rok za realizaciju cjelokupnog projekta je studeni 2023. pa se postavljaju i brojna pitanja. Hoće li se uspjeti ispoštovati zadani rokovi? Ako neće, čija će to biti odgovornost? I tko će, ako do toga i dođe, plaćati penale zbog kašnjenja? A što je s građevinskom dozvolom upravo za Vilu Čingriju koja se davno trebala ishodovati? Priupitali smo dubrovačko-neretvanskog župana Nikolu Dobroslavića. Pa mi smo sad u završetku postupka ishođenja građevinske dozvole. Ne znam, ali uvijek davati neke datume, međutim uvjeravaju me da će to najkasnije idući tjedan biti gotovo. Znači idemo onda sa javnim natječajem za izvođenje radova i vjerujem da neće biti nekih nepotrebnih žalbi. A u Dubrovniku je već drugi dan zaredom i to u Gruškoj luci pozicioniran francuski vojni brod. Posada ovog broda koja broji 197 članova će i u danima pred nama boraviti u našem gradu. Iz Ministarstva obrane otkrivaju medijima kako će brod u Dubrovačkoj luci boraviti do 20. ožujka. Inače, brod je povezan s NATO-vim francuskim nosačem zrakoplova koji se nalazi u teritorijalnim vodama, a kojeg je jučer obišao predsjednik vlade Andrej Plenković.
Dodajmo kako se uz francuski nosač aviona još 7 brodova, francuskih, američkih i grčkih, nalaze u Jadranu u blizini Dubrovnika. Vrijeme za sportske minute dnevnika. S vama i večeras kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobran večer. Nakon što smo jučer objavili kako je održan ždrijeb parova košarkaškog polufinala Kupa Ružice Megla Rimac, danas donosimo osvrt iz ženskog košarkaškog kluba Raguza. Iz kluba ističu kako neće biti lako, ali cilj ostaje obrana naslova. Nakon što su 11. travnja prošle godine osvojile prvi trofej u povijesti Kup Ružice Megla Rimac, košarkašice Raguze naslov najbolje ekipe u kupu ove godine pokušat će ponoviti 9. i 10. travnja. Protivnik u polufinalu je ekipa Trešnjevke. Pa evo da, juče smo bili na izlačenju parova kupa koje će se održavati u Požegi i mogu reći da smo zadovoljni sa rezultatima iz razloga što zaista će kup biti neizvjestan, bit će odlične utakmice i ja vjerujem da ćemo mi uspjeti odbraniti naslov i taj kup zadržati, odnosno taj pehar zadržati još malo u Gospinom polju. Majstorović ističe kako je uz Raguzu domaćin glavni favorit za naslov. Pa s obzirom da se igra u Požegi, evo nekako možemo reći neko mišljenje da je vjerovatno Požega jedan od favorita jer je na svom domaćem terenu, mada to ne mora biti pravilo, mi smo bili 2 puta domaćini pa nismo isto uspjeli napraviti. Nešto manje je od mjesec dana do završnice kupa, međutim do toga Raguzu očekuju 3 prvenstvene utakmice. Sad dočekujemo ekipu Osijeka, idući vikend dočekujemo ekipu Broda i zadnje kolo nekako odlučujuće idemo u goste ekipi Medveščaka i to je sad neki prioritet. U sklopu toga ćemo naravno već raditi pripreme za kup i za prvu tu utakmicu protiv ekipe Trešnjevke koja nas očekuje 9.4. Raguza i Trešnjevka igraće za ulazak u finale 9. travnja od 16 sati, dok će iza njih na parket istrčati ekipe Medveščaka i Požege. Pobjedom 85-68 u Omišu, košarkaši Dubrovnika zaključili su regularni dio prve lige. Već od ovog vikenda očekuje ih ono najvažnije, doigravanje u Ligi za prvaka gdje će, kako ističu iz kluba, pokušati ostvariti plasman u Premier ligu. Dubrovnik je u Omišu već na poluvremenu imao 13 koševa razlike, a potom u nastavku održavao stečenu prednost. Čak 6 igrača postigla su dvoznamenkasti broj koševa, među kojima je i Ivan Vodopija. Očekivali smo dosta težu utakmicu nego što na kraju ispala. Omišu nije igrao najbolji igrač Mimica, tako da dosta lakše smo došli do trijumfa na gostovanju nego što smo to očekivali prije samog susreta. Već u nedjelju košarkaša Dubrovnika očekuje Liga za prvaka iz koje će samo prvoplasirana momčad u najjači rang. Drugoplasirana momčad Lige za prvaka će u razigravanje s pretposljednjom momčadi Premier Lige. Znači, nakon kraja Lige za prvaka, prvoplasirani i drugoplasirani igraju međusobno razigravanje do 2 pobjede, gdje prvo pobjednik ulazi direktno u Premier Ligu, a gubitnik igra sa predzadnjim iz Premier Lige također za ulazak u viši rang. Hermes Analitika prvi je protivnik Dubrovačkoj momčadi. Ove godine smo imali 2 susreta s njima gdje smo izgubili, ali oba 2 su bila na praktički zadnju loptu, šut za pobjedu smo imali, tako da sigurno da idemo nakon ove pobjede s puno samopouzdanja i nadamo se pobjedi. Nakon putovanja u Zagreb, Dubrovnik će odigrati još jednu utakmicu u gostima. U drugom kolu odlaze u Omiš, a potom 30. ožujka dočekuju košarkaški klub Ribola Kaštela. Odigrane su utakmice 13. kola županijske futsal lige. Najveću pobjedu ostvarila je momčad Ponte, koja je s 10-1 nadigrala Zmaj.
Cavtat je s 8-2 sladao Jadran, a uspješni u ovom kolu još su bili malonogometaši Mečajca, Pridvora, Čilipa i lidera Porto Tolera. U 13. kolu, bez pobjednika rezultatom 1-1, odigrali su Sokol i Riva Slano. Detaljnije možete pogledati na službenoj stranici Županijske futsal lige. Dok su za starije natjecateljske generacije prvenstva Hrvatske u košarci već u odmakloj fazi, za U13 generaciju sezona započinje. Ovaj vikend kreće odigravanje prvih utakmica završnog turnira za generaciju U13 Regija Jug. Košarkaški klub Dubrovnik svoju prvu utakmicu igrat će u Gospinom polju protiv košarkaškog kluba Mislavic Postrane 18. ožujka od 11:30. Poštovani gledatelji, s ovom košarkaškom vijesti zaključit ćemo današnje sportske minute. Do sutra, lijep pozdrav! Sutra ćete uživati u sunčanom vremenu. U većem dijelu zemlje pretežno sunčano, ponegdje uz prolaznu umjerenu na oblaku. Na istoku promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima. Vjetar na kopnu slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverni, popodne istočni. Na Jadranu će puhati slaba i umjerena bura, podnove lebita ponegdje s jakim udarima, a u Dalmaciji sredinom dana jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura između 0 i 5, na Jadranu od 5 do 9, a najviša dnevna između 10 i 15 na kopnu, te od 14 do 18 celzijevih stupnjeva duž obale. Jug Hrvatske također djelomice sunčano s slabo i umjereno jugo i istočni vjetar koji će poslije podne oslabjeti uz smirivanje mora. Jutarnja temperatura od 5 celzijevih stupnjeva u zaobalju do 10 na obali, a dnevna do čak 20 celzijevih stupnjeva. Sutra će u gradu prevladavati vedro i sunčano vrijeme, a temperature će se penjati do čak 15 celzijevih stupnjeva. Puhat će blag sjeveroistočnjak koji će se potpuno smiriti u drugom dijelu dana i u noći donijeti umjeren sjeverni vjetar. Na Jadranu pretežno sunčano, tijekom vikenda i vedro, a puhat će umjerene jaka bura koja će ponajprije podnove lebite imati olujne udare. U četvrtak toplije, zatim temperatura o blagom padu, no uz buru će se doimati da je hladnije. Temperatura od najniža 4 do najviših 15 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti razmjerno povoljne. Mnogi će meteoropati osjetiti poboljšanja općeg stanja, uz nešto niže temperature zraka u odnosu na prethodni dan, te zaštitu od bure na Jadranu, a osobito na sjevernom dijelu, ne čekaju se tegobe uzrokovane vremenom. Sunčana razdoblja mogu podržavati dobro raspoloženje i primjerenu koncentraciju. Od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlandom Lakušić-Prkačin. Ugostit će članice kazališne družine Kolarin. Hvala vam na pažnji, pratili ste Dnevnik. Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav!